Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, dragi naši pratitelji i poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku emisije Aktualno, koja je danas posvećena novom križevačkom vladiki, ocu Milanu Stipiću. Dan uoči njegovog biskupskog ređenja, odnosno hirotonije rukopolaganja, u subotu 17. listopada u 10. sati u katedrali Presvete Trojice u Križevcima. Naslov ove emisije aktualno je otac Milan Stipić od rođenja do ređenja. U idućih tridesetak minuta podijelit će s nama zanimljivosti i svojega života, detalje i situacije koje su ga oblikovale da bi sada mogao biti novi biskup Katoličke crkve. Hvala nisu se Mario Oče Milan. Lijep pozdrav vama i svim slušateljima. Ovo je prilika da se predstavite našim slušateljima, ali i gledateljima, pa s obzirom na one koji vas vide, možete li reći zašto ste odabrali ovaj modni detalj? E, Ova košulja je poklon jednog mog prijatelja svećenika iz Ukrajine i to je ukrajinski vez koji je vrlo prepoznatljiv i poseban i ona je kolar, košulja, svećinička, ali sa dodacima ovog etno ukrajinskoga veza. Budući da imamo u našoj križevačkoj eparhiji jedan dio naših vjenika su Ukrajinci, onda sam ja sa jednom ponosom obukao ovu košulju kako bi pokazao zapravo ljepotu i te tradicije. A osim za Ukrajince, vi ste pastir i za druge koji su u grkokatoličkoj biskupi. Tako, u našoj križevačkoj biskupiji u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Sloveniji, koliko ona obuhvaća, mi imamo tu grkokatolike Hrvate, imamo Rusine, Ukrajince, kao i druge narode koji su, recimo, ili doseljenici ili iz raznih drugih zemalja, a ovdje žive na ovom prostoru, znači Žumberak, onda Slavonija, Istočna, Zapadna, Dalmacija, tako imamo doista jedan veliki spektar različitih ljudi u našoj križevačkoj jeparhiji. Sa gotovo 42 godine života pripadate među deset najmlađih biskupa u svijetu, tako je bilo u Rujnu, kada ste imenovani novim vladikom. Možemo li kratko krenuti od rođenja 78 od BiH do Zagreba? Možemo da pače, svakako. Sjećanje na prve trenutke? Pa, ovaj, ja, znate, kad, ja sam se rodio u ono vrijeme, Jugoslavije to je bilo i tako dalje, i, i komunizam i tako, ovaj, e, e, imao sam jako dobre roditelje, imao sam ovo, i dobru majku i oca i tako. Bio sam prvo dijete u obitelji. Živilo se vrlo skromno i tako. Mi smo živjeli na različitim nekim mjestima kao podstanari i tako. Onda na kraju smo se skrasili u jednoj e, kući od e, mog djeda. Jel, tako. I onda dio kuće je to bio koji je bio naš, a dio kuće su kupili jedna obitelj romska pa su onda bili tamo njih 60, jel, ja sam se s tom romskom djecom igrao, rastao do početka škole, ja sam, oni su mi bili glavno društvo, tako da je bilo zanimljivo iskustvo upoznati tu, tu romsku djecu i tako dalje, to sve, to je bilo jedno nešto vrlo, vrlo, vrlo osebujno. I tako, onda poslije smo se preselili u grad, u stan, pa onda nakon toga smo se preselili u Lipik, u Sloveniji, iz Bosne i Hercegovine, u Slavoniju, u Hrvatsku. U, u, znači, to je tad bila općina Pakraca, je to posebno, grad Lipik. Je. I onda tamo sam ja rastao i tamo sam se, ajmo reći, ovaj, uklopio u tu sredinu i išao u školu i tako. Tako da je to bilo jako, jako lijepo. Uvijek smo imali taj odnos, korelaciju i sa rodbinom u Bosni i sa, u Slavoniji, tako da... Dakle, to je bilo relativno blizu, nizu, tako daleko, pa smo mi komunicirali često i jako lijepo jedno pozitivno iskustvo, jako sam volio tamo u, u Bosni, u Bosanski novi bilo rijeku Unu, rijeku Sanu, ta onda prekrasne te rijeke, pa i sam učio sa ocem ići na ribolov, veslati čamcem i tako. To su bile neke stvari koje su baš mi ostale u lijepoj uspomeni na taj tamo ambijent i sve. A onda kad smo bili u Lipiku, isto tako tamo bi bilo jako lijepo to je imalo svoju priču, recimo Lipik je imao svoju priču. Ali to su detalji koji su se već od nekako upisali u vas, bacanje mreže, ribarenje, priroda i sad ste zapravo ribar ljudi idete na Isusovu riječ do ljudi nositi poruku spasenja kao novi biskup. Jako se meni sviđa znate ta, ta stvar zašto Isus uspoređuje apostole s ribarima, zašto ribare bira za za, za apostole zato što e, ta logika lovljenja ribe znate, ona je posebna, to nije nešto tako jednostavno. Tu treba znati shvatiti kako pristupiti. I ako malo pogriješiš, izgubio si sve. I to je zapravo isto poziv za biskupe, za svećenika. Znači, biti taktičan u pozitivnom smislu riječi. Znači, stvarati ambijent u kojem ćeš moći pridobiti duše za vječni život. Ako to izgubiš, ako promašiš, onda izgubiš sve. Onda sve pobjegnu. Su, ribe su jako plahe. Tako znači, isto ljudske duše. Ljudi su jako, jako osjetljivi. I to je, na primjer, pitanje ljudske duše spasanja, pitanje života vječnog, pitanje ispovjedi, pitanje duhovnosti i vjere u boga to su jako osjetljive teme za svakog čovjeka to, to, to je čovjeku gađaš ga ravno u srce i ako je onda recimo duhovna osoba svećenik biskupa ako on tu fula ako ne uradi dobro svoj posao to je jako so teške posljedice I, lako će čovjek i za novac znate i za, i za kredit on će vratiti kredit on će riješiti i dug on će riješiti i problem oko ne znam ja svojih nekakvih situacija u obitelji i tako dalje financijskih, ekonomskih i materijalnih ali kad čovjeku je ranjena duša srce e to je veliki problem i tu zapravo ono najvažnije tu pravo pristupiti, zato su ribari to jer on ribar može uloviti ribu, on zna točno, ka, zato kaže isto svi ćete biti ribari ljudi, jer to je ono to je onaj način, znači lagani pristup kako na osjetljiv i lijep način pristupiti i uloviti čovjeka jer gledajte, ribar ne, ne ubija, nije kao lovac, on vas ubija životinju znate. A ribar ne, on ju ulovi, ona je živa. Znači mi lovimo ljude za život vješnji, a ne za smrt, ne da ih zarobimo, ne da ih mi okujemo, ne da ih mi sasvorimo svojim slugama, ne nego da oni budu slobodni, oslobođeni za Boga i za vječni život. Biskupom, odnosno vladikom, se ne rađa, nego se postaje. Kako ste vi znali da je vaš svećanički put i uopće taj trenutak da ste izabrani za biskupa? Jeste li stvarno htjeli biti svećenik ili monah? Pa ovako, ja sam prvo volio sam taj poziv i kako sam bio tako osnovna škola, srednja škola i tako svi drugi nekakvi načini života, sve druge neke opcije su postale sve manje atraktivne, a ovaj svećenički poziv me sve više privlačio. I onda sam razmišljao možda, recimo, sjećam se to što za vrijeme rata, kad smo bili programnici ovdje u Zagrebu, ja sam išao u katedralu na misu, da su oni mladi đakoni posluživali kardinala Kuharića tamo za vrijeme svećane mise, da sam, kako su oni dostojanstveni u onim svojim dalmatikama, kako to lijepo izgleda, da sam se ja počeo tad prvi put razmišljati zašto ne bi i ja bio tako jednom? I zašto ne bi to bio moj poziv? Tad je prvi put u meni se e, osjetio sam taj, ajmo reći, osjećaj pa mogu bi i ja to biti. I onda sam počeo razmišljati i tako, onda sam upisao sjemenište na šalati, gore sam bio kod Isusovaca i tako, tad je to u meni raslo, tako da zrijevo. Išao sam gore na gornji grad u Čirilometodsku crkvu, na liturgiju, moja majka istočnog obreda, pa mi to nije bilo toliko strano. Jel? I tako, onda sam tamo nekako to zavolio, onda sam se kroz te četiri godine škole i našao u tome da bi upisao bogosloviju i da bi otišao gore u ćirilometodsku na, na bogosloviju. Javio sam se vladiki Slavomiru, koji je tada bio križevački vladika i on me je primio. I nekako sam tokom srednje škole definitivno odlučio da bi svećnički poziv bio za mene. Nekako sam to tad stvarno u sebi donio tu jednu unutarnju odluku. A ideja da biste bili monah, kada je ona došla? A to je bilo tokom studija. Zapravo, tad sam ja bio u bogosloviji. Imao sam prijatelje, bazilijance, monahe koji su studirali na Jordanovcu ovdje, njih je bilo oko deset. I onda su oni dolazili na liturgije na Gornji grad, mi smo išli k njima na Jordanovac, imali su čak svećili koji je s njima zajedno služio i tako. I onda sam ja s njima išao u Ukrajinu, po manastirima, po crkvama, po lavrama i tako, I ja sam upoznao taj ambijent, taj život i meni se to jako dopalo. Neko sam različio da se oženim, da budem oženjen svećenik i tako. Međutim, kako kasnije sam bio stariji, nekako sam zavolio taj monački način života. čak sam zamolio svoga e, tadašnjega vladiku Slavomira e, da me pusti i tako. Međutim, on je rekao da je velika potreba za pastoralnom, za pastoralnim svećenicima, da je mu je manjak na župama. Pa rekao, odi služi na župi, pa uvijek stigneš otići još. Ovo, I tako, tako je to bilo. je Tako da sam onda ostao na župi jedno, drugo, treće, tako je to. E, život me odnio u drugom pravcu. Međutim, uvijek sam bio ostao vezan uz monahe, uz monaški način života, uz, uz prijatelje, kolege, išao sam k njima u posjet, kad god sam bio slobodan, odletio bi na brzinu možda negdje gdje sam imao poznate u neki manastir, pa sam bio tamo mjesec dana, dva mjeseca i tako. To mi je bilo uvijek, uvijek nešto tako da dobro poznam taj način života i mentalitet i, i tako dosta sam u tom duhu ovaj, upoznat sam s tim i, i, i volim to i tako. I sad imamo naše monahe koji su u našoj eparhiji i e, oni su u Križevcima. I lijepo imamo tamo i duhovni život, liturgijski život zajedno, služimo svaki dan i tako. Poprostite, ako smijem primijetiti, u vama postoji ta privlačnost koja se rodila prema istočnom obredu, ali poznajte da kako i zapadni. To je uvijek išlo kao dva plučna krila kroz vaš život. Možete li reći što danas mladog čovjeka može privući kršćanskom istoku nakon što poznaje kršćanski zapad? Znate što, to je jako dobro pitanje. Mislim da kršćanski istok nudi jednu posebnu duhovnost. E, to je duhovnost iz ihazma, duhovnog poniranja u dubinu, promatranja Božje energije, Božje svjetlosti e, kroz molitvu, kroz jedan način kako se to radi. Obred sama liturgija i tradicija crkvena je jako bogata. E, liturgijski obredi naše crkve su doista jedna, jedna posebna stvar. Ne postoji čovjek... Evo, recimo, ja ću vam reći jedan primjer. Ja sam bio e, u, u Ukrajini sa još dva svećenika rimskog obreda i sa kolegom, pa smo išli putovali kroz Kijev i onda smo došli u Kijevu Pečersku lavru u Ukrajini, u Kijevu. To je glavni manastir, najveći manastir u Kijevu, koji je ogromno zdanje sa 12 crkava i tako dalje, povijesna znamenitost i onda smo prolazeći šetajući kroz taj manastir kroz te sve e, prostorije kroz te sve atrije dvorišta i tako dalje ušli u glavnu sabornu crkvu uspenja predsvete Bogorodice, tamo je bila liturgija i onda smo stali na toj liturgiji a bio je dan njihovog bogoslovnog fakulteta pa je to bila svečana liturgija i onda smo bili na toj liturgiji koja je prekrasno služena sa lijepim pjevanjem, sa ambijentom autentičnim, sa vjernicima koji doista to proživljavaju i doživljavaju na svoj način kako isto što je crkvi je običaj. I onda, onda je ovaj jedan svećenik rekao koji je tamo iz, iz Primorja, iz Dalmacije, izašao je van i rekao, evo, ako je ovako u nebu, meni je ovo dosta, meni izvan toga više ne treba. Znači, drugim riječima, ta liturgija bizanska, istočna, ona je jako produhovljena tim pridočavanjem tog nebeskog života, nebeskog kraljevstva Božjega. I onda je ona, zato je ona, ona, ona je privlačna. I audijalno, i vizualno, i na svaki drugi način. I zato je to nešto super. I zato ja sam rekao uvijek kad bi bilo koji kršćanin kad je došao na liturgiju s jednim razumijevanjem da shvaća o čemu se tu radi, o njega bi to sigurno privuklo i dalo bi mu sigurno nešto duhovno što to sad još nije dobio. Tako dakle, da mislim da svakog katolika koji je recimo rimskog obreda, ako upozna i doživi istočnu liturgiju, mu je to samo jedno veliko obogaćenje. Obogatite nas, molim vas, jednim tumačenjem, Vladiko Milane, zašto činite znak križa sa tri prsta. Aha, tri prsta označavaju presvetu trojicu, oca i sina i duha svetoga, budući da su oni jedan jedini bog, oni su spojeni zajedno. A ova dva prsta, desne ruke koje se spaje u zlan, znači četvrti i peti prst, označavaju Isusa Krista, njegovu božansku i čovječansku narav. Isus Hrist je pravi Bog i pravi čovjek. I zato su, a dlan je simbol tjelesnosti. I zato su oni uz dlan. A ova tri su zajedno. Jer je to simbol neba. I onda zapravo ovdje mi imamo jednu malu teologiju. Sve je objašnjeno u pet prsta. Otac i sin i duh sveti, Isus Hrist, pravi Bog, pravi čovjek. Znači, sav dogma Nisijskog sabora je u ovoj jednoj ruci. I u kojem smjeru činite znak križa? Od vrha, od glave do, do dna, do, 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 do trbuha i onda na desnu stranu, jer zbog toga što Isus krist uzašao na nebo sjeo s desne ocu. I zato idemo prvo na desnu stranu. Ali u biti to je, to je, to je način križenja zapravo i je tradicija zapadne crkve. I to je bilo u, u zapadnoj crkvi tradicija i Bizant je to preuzeo od zapada. A onda je kasnije na zapadu nastala tradicija križenja sa cijelom rukom, s pet prstiju, koji označavaju pet Isusovih rana na križu. I to je tek nakon svetog Franje nadalje ušlo kao tradicija u crkveni život. Tako da je sveti Franjo čak govori, pa nemojte baš te novotarije sad uvađati, uvijek smo se do sad križali s tri, zašto sad radite to s pet. Međutim, to je ušlo kao tradicija jer u srednjem vijeku je bio taj osjećaj veliki za Isusovu patnju na križu, pasionska tradicija, muka Kristova i tako dalje. Onda je taj običaj s pet prsta ušao kao recimo redoviti u crkvu ili način života grkokatolika i uopće disciplina grko katolika intenzivnija i zahtjevnija nego kod rimokatolika recimo ako pratimo post imate dosta posta tijekom godine pa zato što, ako bi čovjek to sve držao bilo bi tako znate jer ovoga, na kraju krajeva mi imamo uh, uh, ako gledamo sve skupa možda idealno, onda u svakom slučaju je daleko je zahtjevnija. Kod nas postoje četiri posta u crkvenoj godini. Veliki post, onda uoči velike gospe dva tjedna, onda uoči Petra i Pavla, onda uoči Božića. Tako dakle, da je taj liturgijski i duhovni život zahtjevniji. Liturgije su duže, onda bogosluženja su često ranije, pa treba ranije ustati. Tako dakle, znači, istočna crkva, istočna obreda, bila ona grekokatolička, bila pravoslavna, tako je je crkva akskeze bez aske, asketičkog načina života ne postoji e, duh istočne Bizanske crkve. Zato recimo, na primjer, u Ukrajini tamo, ja sam bio, zamislite, molim vas, u jednoj župi e, na neki blagdan. Sad zaboravim se što je bilo, bilo je ljeto. I e, na večer je počelo bogosluđe u 20 sati. Pa akatist bogorodici, pa bdijenje, pa prva liturgija u dva u noći. Pa nakon toga još ide, a ovaj, jutrenja se služi. Pa to sve je završilo ujutro u deset. Znate, i ljudi tamo dođu pa stoje po pet sati na bogoslužju. Stare žene od 80 godina, ali ne, ona se ne da. Jer to je osjećaj, aha, ja sada dajem žrtvu. I to je od mene ono što ja mogu i to ću učiniti. Recimo, mi na zapadu svi, bez obzira kako god bilo obred Zapadni, nije nije važno, taj mentalitet zapadne Europe je više komoditet. Znači, mi se gledamo da je crkvi toplo, da su stolice ugodne, da se lijepo sjedi, ne, ne bože da se duže od pet minuta na misiji stoji zbog nečega. Ne, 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 odmah sjedi. A tamo uopće nema ni jedne stolice u crkvi i njih tamo hrpa ljudi, svi stoje po pet sati. Zašto? Znači? jer su u njihovom mentalitetu je to znači, da se askeza provodi da se pokaže žrtva da se učini žrtva i to je onaj, taj duh žrtve, duha skeze je zapravo za istočnjake važan. Zato su ti postovi i tako dalje i tako dalje. Tako da ta crkva istočna, ona je vezana uz askezu. Puno više nego recimo u zapadnoj tradiciji gdje su možda drugčiji neki načini vida i prema evanđelju prema životu s Kristom i tako dalje i tako Ovd. dalje. Ovdje je ta askeza dosta naglašena i zato su i ti postovi još ostali i tako dalje. I srijede i peci, i posni dan, i mrsni dan i ovako. Ima toga jako puno, to bi mogli ostaviti na dogačku na široko. Prostite, u ovom bogatstvu obrada kako će onda izgledati vaše biskupsko posvećenje, hirotonija, odnosno rukopolaganje? Aha, evo ovako, ovaj, moj glavni rukopolagatelj je vladika Nikola Kekić, naš biskup u miru. uz njega će biti s jedne strane kardinal Josip Bozanić, nadbiskup Zagrebački, i biti će s druge strane monsenjor Đorđo Lingva, nadbiskup i apostolski nunci u Republici Hrvatskoj. Meni je to osobita čast i zadovoljstvo da su ta velika dva čovjeka, pored naravno naše vladike Nikole, zbog toga što je jedan prvo naš metropolit, a drugi je predsjednik Svetoga Oca. Uz njih će biti i ostali biskupi iz Hrvatske, kao i mnogi vladike iz Europe koji će doći na ovo slavlje, tako da će biti oko 30 i nešto crkvenih jeraraha prisutnih. Osobito mi je čast i zadovoljstvo što nam se ove godine najavio da će biti pravoslavni vladika Jovan iz Pakraca. To je prvi put nakon ne znam koliko možda desetljeća, da ne kažem stoljeća, da je pravoslavni vladika nazočan na hiraton grko katoličkog vladike, što pokazuje jedno ipak otvorenost crkava i ekumenizam u novi vrijeme koji prije možda nije bio prisutan i zbog toga mi je jako drago. Isto tako doći će predstavnici grko katoličke crkve iz Slovačke, iz Ukrajine, iz Mađarske, iz Austrije, iz drugih zemalja i tako i da iz Srbije naravno i Crne Gore te iz Makedonije i doći će i rimokatolički biskupi, mnogi bilo iz Hrvatske bilo iz inozemstva, tako da evo ako nas ne pogode nekakve posebne mjere <gled> ograničenosti o, skupljanja nadamo se da će to slavlje biti doista lijepo i i radosno. O, što ste pitali, ono za pitanje kako će izgledati, naime, u početku prvom dijelu slavlja se čita vjeroispovijest e, i bula imenovanja, koji će čitati apostolski nunci, nakon toga i tih mojih svih vjeroispovijesti gdje se ja odričem hereza, gdje je arijanizma, i itd. Onda e, dolazi dio kada se mene kao zaređenika vodi tri puta oko oltara i na taj način se pokazuje uvođenje u biskupski zbor. I nakon toga ja kleknem iz prilotara, e, vladika za reditelj me pokrije svojim omoforom, to je onaj palino platno koje se nalazi preko njegovog vrata, pokrije me po glavi, poliži na mene ruke, a za to vrijeme svi drugi biskupi polože ruke jedni drugima na rame i njemu na ramena da bi pokazali da je to jedna velika konekcija, na povezanost svih zajedno jedan apostolski zbor i zajedničko zazivanje Duha Svetoga na novog e, crkvenog pastira. I onda nakon toga ide molica Duhu Svetom koja kaže e, božanstvena blagodat koja nedostojno ispunjava i ono što je, ajmo reći, što je, što je manjkavo nadopunjuje proizvodi svog svoga toga i toga iz reda svećenika u red biskupstva. Pomolimo se sada svi zajedno da na njega siđe milost presvetog duha. I onda sav narod pjeva gospode pominu i više puta i oni se moli da duh sveti siđe na. E, to je, to je onaj glavni dio. I nakon toga kad završi ređenje i oblačenje insignija biskupskih, onda slijedi dalje sveta liturgija koju onda predvodi novi, novo, novo, zaređeni biskup, a ostali koncelebriraju. Nije uopće pitanje koliko će to sati trajati, nego liturgija zapravo u svakoj svojoj gesti ima i određenu simboliku i to je važno proći stvarno se kroz liturgiju vezati na prve apostole, na nasljedstvo na koje se zapravo i vi ucijepljujete, nego vaše je geslo živjet ću i kazivat ću dijela gospodinja. Što vam je to gospodin učinio da biste ga zaista mogli slaviti svojim životom? E, ja sam tu puno puta govorio upravo to gesto kao jednu svoju molitvu privatnu. I to ne zato što sam to sad namjerio nekom svojom namjerom, nego što mi je po inspiraciji došlo. I kad je god bilo neko nešto teško, problem, bolest, nevolja, poteškoća, ja sam uvijek u sebi nekako osjetio, ali sam dodao i onaj prvi dio znate, koji nisam u gestu stavio, ne, neću umrijeti, nego ću živjeti i kazivaću dijela gospodnja. I onda kad me pitao, ovaj, kad su me pitali za, za moje geslo, odmah sam rekao da će to biti geslo. Izostavio sam onaj dio neću umrijeti, nego sam samo rekao živeću i kazivaću djela gospodina, jer ne umrijeti nego živjeti znači ne samo fizički, biološki biti živ. To znači i e, u, kompletno živjeti život u punini i radovati se, i veseliti se, i družiti se s ljudima, i moliti se, i, i služiti bližnjemu. I to znači živjeti život. što so, kaže Isus da život imaju. Ne da vegetiraju, nego da imaju puninu života. Da sve imaš u životu. I Bog želi i da se raduješ, i da plačeš, i da, i, da, i da budeš sretan i nekad i nesretan. Da nosiš svoj križ i da slaviš. I, I sve, sve, sve je to dio života. Sve, znači, to Bog daje. I onda, znači, a u tome svemu opet non stop kazivati, znači, svjedočiti dijela Božja. E, to je ono najbolje. Znači, će živjeti život u punini i kad zelo djela, Božja, ne zatvoriti se, ne spustiti rolete, ne biti u individua koja je izolirana od svijeta, ne. Budi u svijetu, živi s ljudima, živi život i onda u tome svemu se izloči djela Božja. I onda sam shvatio da je to najbolje geslo koje može biti. Možemo li se malo vratiti, moramo biti korektni prema Lipiku i Čazmi, na samo neke detalje iz vašeg života, s obzirom da je tema emisije od rođenja do ređenja. Uh -huh. Imali smo ribolov, Bosnu i Hercegovinu, imali smo život sa drugačijima. A u vrijeme rata, progonstva? Da, evo ovako, znači recimo, ja sam bio mali, mi smo se preselili iz Bosanskog Novog u Lipik. Tamo mi je bilo lijepo, ja sam tamo ono, bio dijete, jeli i tako, ali ambijent taj mi je bio lijep u Bosni, to je jedan onako tipičan bosanski gradić, ti su džamije, crkve, sve zajedno na mjesto i tako. To je bilo nešto posebno. Došli smo u Lipik, Bog je dao tamo, Lipik je prekrasan grad, dobri su ljudi bili i tako, lijepo smo tamo živjeli. Ovaj, znate kako škola, pa društvo, pa taj neki ambijent mladenačkog tog života me tamo veže i doista tamo se osjećam jako, I, stvarno se tamo osjećam doma u Lipijku. To mi je mjesto i tamo je moja majka živi, otac mi je tamo pokopan, tamo su moje sestre, moje obitelji, njihove bližnji i tako, tazbina i tako. Tako da ovaj, u tom smislu stvarno tamo se osjećam doma i tamo, kad idem doma idem tamo, jel? i tamo mi je naša o, naša obiteljska kuća je tamo, i je tamo je majka tamo je tako da e, stvarno stvarno je tamo lijep, lijep kraj lijepo mjesto lijepa župa lijepa crkva sve lijepo sve i doista se osjećam ugodno u tom ambijentu i imam lijepe uspomene još iz vremena djetinjstva posebno mi je naglasio našega e, velečasnog Tomu Sruka svećenika u Lipiku nije mene krstio tamo se što na prvu priče na vjernauk i tako dalje sve i onda sad mi je mama mi je rekla neki dan kaže evo imam jedan poklon za ređenje za tebe našla sam snimku tvoje prve pričesti iz prije rata još u Lipiku, kad ste bio djete. I sad to meni je bilo tako posebno da ja imam sad tu snimku, jer to je... U ono vrijeme nije bilo mobitela, nije bilo toga, znači, morao si snimiti sa VHS kamerom, pa sad to presnimiti na, na CD i tako, ali imati tu uspomenu još... Ta crkva više ne postoji, to je sve je ratno srušeno, znate to. to ništa više ne ni postoji, to je nova crkva sa se I taj svećenik koji je bio, to je bio svet čovjek. Ja sam bio ovako ratoborno dijete, znate, bio sam tako malo, teške naravi, znate. I onda ja se sjećam, on je bio tako, ja sam došao da bi ministrirao u crkvi i onda on kaže evo dođi da ti naučim kako se čita. ne čitaš dobro I sad meni je reko ne čitaš dobro to je meni tako bilo kako on može meni reći da ja ne čitam dobro i onda i on je mene uzeo i onako lijepo s ljubavlju s pažnjom meni pokazao kako treba čitati on je me totalno razoružan ja sam bio totalno razoružan u svakom pogledu ja sam bio totalno doslovno ono ajmo reći ovaj fasciniran njegovom dobrotom jednostavnošću i načinom kako je on meni pristupio i ja sam to stvarno išao tamo i on je bio jedan primjer dobrog svećenja kako koji je onda meni isto tako dao poticaj za moje duhovne zvanje. Uvijek je on prije mi se sjedio i spovidao, on čekao ljude, služio, molio časoslovo, bio je uzoran, bio je dobar čovjek, dobar svećenik. S jedne strane strog kao župnik, ozbiljan, a s druge strane popustljiv, popusljiv i jednostavan i tako dalje. Stvarno osoba koja može biti odličan primjer. I on je umro u Lipiku, nije nikad umirovljen, on je umro kao svećenik tamo i tamo je pokupan danas i uvijek se s radošću njega sjetim. To mi je ostala posebna jedna uspomena istoga. A naravno Lipika u Lipika je uvijek bio nešto onako lijepo, nešto i tako da uvijek rado tamo idem. A od ovoga ljeta vaš dom su zapravo Križevci gdje ste još kao administrator preselili upravu u Križevačke parhije. Kako vam je doma u Križevcima? Jako dobro je u Križevcima. zato ja volim te srednje evropske male okay. gradiće. Križevci su lijepi. Tamo gdje god staneš uvijek je neki kulturni spomenik. Prekrasne crkve, prekrasna zdanja. Ljudi su simpatični, kulturni katedrala naša je super. Imamo tamo jedan duhovni liturgijski život što mi se jako sviđa jer zapravo to je ono što je najvažnije. Imati jednu zajednicu koja redovito dolazi na bogoslužje gdje se mi molimo, gdje služimo. Tako da u tom pogledu je jako dobro. I jako sam zadovoljan s tim i imamo tamo i časne sestre imamo dom za nezbrinutu djecu imamo starački dom je tamo katedralni zbor pokret Fokolara ima u našoj zgradi centar za srednju europu dosad dolaze mladi sad su bili iz bugarske neka ekipa su došli da, uvijek je neko zbivanje i jako je lijepo tamo e, drago mi je da smo uspjeli preseliti sjedište mislim evo da budem iskren sjedište bi skupije nije nikad mijenjano uvijek je skupija bila križevačka križevačka je parhija zapravo ali je e, ordinarijat, ured ordinarijata preseljen u Zagreb. Ja sam molio sve za stolicu da vratimo to u križnice, nakon dakle sam godinu dana razmotrio sve opcije. E, s druge strane isto e, je potres u Zagrebu doprinio da to bude malo brže i to se zapravo riješilo sve sveta stolica da dala pismenu dozvolu mi smo preselili to sve i tamo sad imamo sjedište našeg ordinariata gdje ima i kancelar gdje ima i tajnik gdje ima monasi su tamo njih trojica i tu je ovaj, sam ja I tako da imamo jedan duhovni život i katedralni župnik svi imamo tamo jednu, jednu kuriju ajmo reći koja dobro funkcionira katedralu se služi i tako jako sam zadovoljan po tom pitanju uz kompletnu duhovnost kršćanskog istoka, uz naše temelje kršćanstva, imate vi još dvije ljubavi. Jedno je ekumenizam, a drugo je glazba. Pa birajte, hoćemo li pjevati ili objasniti zašto ste se opredijelili u teološkom smislu za ekumenizam? Pa ekumenizmu možemo samo kratko. Možemo. Mene uvijek zanimalo taj odnos prema istočnim crkvama i prema protestantskim crkvama. Znači, govorimo pravoslavni, protestanti i tako dalje. I bio je to zapravo jedan, jedna mogućnost približavanja tome svemu. Prof. Jure Zečević, koji je bio moj mentor na fakultetu i tako dalje, me malo upoznao s tim, ja sam zavolio to. E, I onda sam krenuo na doktorski studij, iz tog nisam još završio doktorat, tako da ima vremena, jeli? ovaj Ali uglavnom došao sam ušao u to i, ne znam, Juraj Križanić, povijest e, hrvatskog unionizma, hrvatskih, onda ekumenskih odnose, tako dalje, vrlo, vrlo nešto je posebno i lijepo i doista tome sam se posvetio s ljubavlju i jako me interesira ta tematika. E, i to bi svima preporučio jer iz toga se može puno naučiti o današnjim situacijama u kojima živimo. A možemo i razumjeti ekumenske geste i inicijative pape Franja? E, apsolutno. Kad to malo čovjek prouči, kad vidi u biti i kad malo shvati dubinu svega, i kad, najvažnije najvaže se čovjek izdigne iz nekakve ravnice na nekakav malo viši prostor gdje će vidjeti da nije sam na svijetu. Da su i drugi ljudi koji drugčije vjeruju, drugčije razmišljaju, drugčije se oblače, drugčije se ponašaju, a isto su ljudi kao i mi. I zašto ne naći jedan odnos pozitive? ne moramo mi potpisati znate neki sam mislio u um, komunizam potpisivanje jedinstva među crkvama pustimo sam to neka bude naš komunizam to da smo mi braće i sestre, da jedni druge podržavamo, pomognemo. Pa dobro, ako neko u svom vjerovanju vjeruje jedan dio ovakav, neko onakav, neka vjeruje, poštujemo to kao neku razliku. A Bog će dati kad se mi kao ljudi upoznamo, kao kršeni upoznamo, zbližimo, već će se lako do kasnije događati već one stvari koje su potrebne, koje Bog odredi da, je, da treba biti. Dakle, na doktoratu ste iz ekumenske teologije, a zapravo ste i stručnjak za glazbu. Možemo to, ta druga ljubav sad. Pa ovako, malo je to, jedna ozbiljna riječ, stručnjak, znate, ja sam se bavio glazbom od malih nogu i tako, ali nisam profesionalni glazbenik, nisam završio glazbene škole, nisam završio konzervatorij i tako dalje, ali učio sam svirati klavir, učio sam solfeđo, bavio sam se dirigiranjem, zborom i tako, ovdje u Zagrebu u jedno vrijeme, pa onda sam tamo u Jastrebarskom, kad sam bio župnik tamo isto, i tako volim to, volim glazbu i volim ići u kazalište na operu, volim ići na, na koncerte, volim, volim klasičnu glazbu, volim, volim ovaj, modernu glazbu, rock and roll, ne znam ja, onda razne stilove od, od, od 60-ih godina do, do 90-ih, tako sve mi je to veliku ljubav prema tome imam, evo. Spomenuli ste da vas je Vladika Slavomir poslao zapravo u pastoral. A ako možemo kratko izvući samo neke epizode iz pastorala, Jastrebarsko, Duhovna skrb za grko-katolike u Dalmaciji i Sveti Šimun u vašim rukama 2013. E, to je bilo jako lijepo. Sveti Šimun je bio do, do, doista jedan događaj, jer e, tad smo mi dobili česticu relikvija Svetoga Šimuna iz Zadra u Jastrebarsko. Onda smo mi rekli, to je jubilarna crkva koja je građena za 400 godina Marčanske unije. Druga stvar, to je župna crkva u Jastrebarskom. I onda smo rekli, to je doista prigoda da mi nju oplemenimo s nečim posebnim. I onda smo dogovorili da tamo nam Zadarska nam biskupija dadne česticu tijela Svetog Šimuna, da pošto je to svetac zaštitnik djece, obitelji, tako dalje, da imamo taj dio i ovdje. I, a oni su imali već izvadnju česticu i onda sam ja samo uspio tražiti, moliti, jeli, dajte nam, donesite. I ne stvarno sadarski nadbiskup to donio, smo u svečanoj procesiji, donijeli u Jastrebarsko, pa smo kroz cijeli grad imali procesiju, cijeli grad se skupio, pa onda narodne nošnje, pa folklorna društva, pa onda vatrogasci, pa limena glazba, sve, pa onda Vladeka Kekić to nosio relikviju, jedi tako, unijeli smo u crkvu, i tako, i onda, ja ću vam reći, da je velike sudarovi Boži od tog sveca, od toga. Ta župa je procvala. Ljudi dolaze na liturgiju, ljudi dolaze na ispovjede. Tamo se događaju obraćenja, dolaze ljudi, mole se, mole se ljudi sa obitelji, s djecom dolaze tamo na zagovor i tako. Ovaj, jako, jako je to nešto veliki su plodovi. Jako mi je drago zbog toga i to je bilo stvarno super stvar. To što se tiče Jastrebarskog žumbera, kad sam bio u žumberku, to je bilo prva župa, prva ljubav, znate, to je tako. Onda tek upoznaš prve svoje vjernike, počinje s njima izgrađivati jedan odnos bliskosti, razgovora, duhovnosti i tako dalje. Nekad nešto i pogriješiš kao malo i tako, pa onda dobiješ malo po leđima, ali se pomalo li naučiš i onda znaš kako to treba ići i tako ja se sjećam se točno kad sam išao služiti na jednu filijalu od središta sela do te filijale bilo 17 km. i ja sve pripremim lijepo, uzmem svoje stvari dođem tamo, otključam crkvu dolaze ljudi, njih je došlo do 30 tamo pet minuta je do liturgije ja sam sve pripremio imam sve, samo mi fali kalež i šta ćeš sad? Ništa, sjedi brže bolje u auto, juri 17 km nazad, uzmi kalež, vrati se ponovno natrag, kasniš pola sata i onda tek služiš. Oni nervozni, zašto kasniš, reko si u peta, sad je već pola šest i tako dalje i tako dalje i onda sam u buduće uvijek pazio pomno ispisivao popis što mi treba i nikad više ništa nisam zaboravio da sam shvatio da zapravo kad čovjek sam nadrlja onda se najbolje nauči za budućnost kako treba i tako je bilo tih stvari puno kad si mlad čovjek učiš se jedi a tamo je žumberak jako dobar jer on je lijepo prihvatio svećenika kao svoga bližnjega kao brata kao prijatelja prije svega na tom ljudskom nivou što je jako dobro. I onda ti kao mlad čovjek se možeš izučiti i naučiti kako je to raditi s ljudima. Nisu svi isti, neko je više otvoren za duhovne stvarnosti, neko je manje, ali svi su naše bližnji, svi su naše braće i sestra. Ti moraš voljeti onoga koji neće ići u crkvu, ne želi ispovijed, ne želi priče, onoga koji to želi svaki dan i sa svima njima naći jedan zajednički odnos i svima njima biti neki, jer kako je rekao je meni duhovnik, kaže Bog u njihovim očima nosi tvoju sliku. Kakav si ti prema njima, oni Boga gledaju preko tebe. Poštovani slušatelji, dragi naši gledatelji, otac Milan Stipić pripada među najmlađe biskupe u svijetu. U rujnu, kada ga je papa Franjo imenovao novim križovačkim vladikom, bio je jedan od deset najmlađih u svijetu. Prošle godine postao je apostolski administrator križovačke biskupije i evo sada očekujemo njegovo biskupsko posvećenje u subotu 17. listopada. E, Privodeći kraju ovaj naš susret, moramo se sjetiti tih epizoda, kako vam je bilo s papom Franjom, što vam je rekao kao administrator, odnosno evo sad poručio kao novom biskupu. Mi smo imali jedan jako lijep susret s njim i jako mi je bilo drago da smo bili u društvu drugih istočnih biskupa. I on je po, prvo u mom osobnom susretu s njim je on je zahvalio što sam prihvatio službu koju mi je dao i rekao nam je da budemo otvoreni ekumenskom smislu. Da ne budu grko-katolici pojam spriječavanja i bliskosti pravoslavaca i katoličke crkve, nego da baš budemo mi pojam koji će približavati i to da mi možemo svojim postupcima i svojim stavovima tu puno doprinijeti. To nam je rekao i rekao nam je da budemo autentični čuvali svoje baštine, da ne izgubimo ono svoje da i da kroz to sve skupa, da ne budemo mi nekakav muzej, crkva koja će samo pokazivati lijepe starine, nego da budemo zaista živa crkva koja će se na svoj način u istočnom duhu živoga Krista i njegovu prisutnost u svijetu. Da to bude, I to je, on, to je njegova poruka. I to sam, te tri stvari su mi zapele jako za moje uho i ja sam razmišljao da je to doista najbolji način. Mi moramo biti ona živa crkva. E, neki, mnogi, mi se kao mi grako kazali čuvate tradiciju, obredo imate. Ne, ne, ne. Pa mi trebamo biti misionari, širiti Krista, ljubav Božju. Na način, ako ti imaš vjernika, kršćanina novoga koji je došao u tvoju zajednicu, ti ćeš ga primiti i ti ćeš ga naučiti duhovnosti ili drugi koju ti imaš. I on je to bogatstvo. Ako recimo dođe k Franjevcima na Kaptolu ili negdje drugdje u njihov samostan i onda tamo zavoli tu duhovnost, zavoli tu tradiciju, on će normalno prihvatiti obred ako čovjek nije vjernik čovjek možda izgubljen. Meni se se javljaju ljudi, pišu mi, traže, kaže, možete preporučiti neku knjigu o kršćanstvu. Šta ćeš reći čovjeku koji te pita o knjizi o kršćanstvu? Pa to je milijardu knjiga, pa ko, šta, ako Bog bilo, ako mu ali ako mu daš krivu, pogriješio si, izgubit ćeš ga. Onda ja sam ja rekao, tamo ima jedna knjiga, oprosti mi, Nataša, to govori o, o jednom obraćenju jednog sovjetskog policajca. I onda sam rekao, evo to, to ti pročitaj si to, jer to je knjiga o kršćanstvu najbolja. Stigneš ti dogmatiku i povijest čitati kad ti vidiš što to znači upoznati Krista. Kad se dogodi taj osobni da. susret, ovo vaše imenovanje i biskupsko posvećenje zapravo je u znaku broja 4, 42. godina vašeg života, 400 godina križevačke parhije, 40 župa, 40 svećenika. Da nisam nikad razmišljao tako u tom smislu, ali da, to ima smisla u potpunosti. Da, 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 točno, da, da. To, to, je, to je, evo, Četrdeset godina pustinje, četrdeset dana kušnje. Pošte, kušnje, da, da, da. Pa. Da, ima, ima to stvarno, ovaj, to je doista, doista ovoga. Da, nisam, nisam, nikad zapravo razmotrio tu dubinu. Ovoga. Ali to je put prema punini. Da, pa je to je punina. Govorili ste o ono asketskom duhu, govorili da, da, da. ste o tom uranjenju zaista u dubinu Isusa Krista, puno vjerujete u, u snagu providnosti. Evo i dopustite mi, privodeći kraj ovaj naš susret citirati jednu izjavu koju ste dali za naš radio nakon imenovanja biskupom Osmoga rujna. Rekli ste: "Izazovi su razni, iskreno se nadam da ćemo uspjeti puno toga postići, da naša mala zajednica bude stvarno jedan iskreni i svijetli znak u svijetu Posebice ovdje u Hrvatskoj, da poslužimo Bogu da može preko nas" izgraditi dobre stvari ovdje na ovom svijetu to je vaš citat bez velikih planova zapravo idete u službu biskupa a toliko otvoreni bog pa znate što ću vam ja reći e, ja sam jednom došao u... kad sam obnavljao našu crkvu i naš manastir u dalmaciji onda sam došao ovaj s jednim prijateljem koji mi je pomagao tamo u tu kuću da vidimo što tamo ima i onda smo mi imali plan što ćemo sve tamo uraditi kad dođemo. Međutim kad smo došli tamo zatekli smo jedan nered koji je nastao zbog nekih kukaca koji su tamo se nastanili i mi smo cijeli dan čistili te kukce. Ja sam rekao evo vidiš svi naši planovi su propali jer se umeđu međuvremenu dogodilo nešto sasvim drugo. Tako i u životu. Mi možemo imati 500 planova ali kad dođe situacija u kojoj se nađemo mi moramo sasvim nešto drugo raditi. Pogledajte sad ovaj COVID-19. Sve se okrenulo drastično u našem životu za pola godine. Ništa nije kako smo planirali, a vjerojatno ništa neće ni biti kako smo planirali. Bog samo zna što nas čeka. I sad, kako ćemo mi stvoriti nekakvu strategiju? Mi možemo imati želje naše. Možemo još da željeli smo ovo. Mi smo trebali ove godine imati u Križevačkoj eparhiji susret kasećničkih obitelji. Hodočašće eparhijsko u Košice u Slovačku. Trebali smo imati susret svećničkih supruga. Trebali smo imati duhovne vježbe i susret mladih na eparhijskom nivou. Ništa se od toga nije dogodilo. Ništa se nije dogodilo. A jesmo smo propali? Nismo. Jel da živimo kršćanski život? Jel ne navještamo? Navještamo. Našli smo se u drugim okolnostima i sad se borimo na osnovu onoga što imamo. Eto, to je najvažnije. Pratit ćemo vas i dalje, Vladiko Milane. Hvala vam lijepa za ovo gostovanje u emisiji Aktualno. Predstavili smo vas na jedan malo drugačiji način. Hvala vam za svu suradnju i kao administratoru. A evo, preporučamo se i Vladiki u budućnosti. Hvala lijepo. Čast mi je zadovoljstvo i sveseljem se radujem našoj suradnji. Poštovani slušatelji, dragi naši gledatelji, bila je ovo emisija aktualno Hrvatskog katoličkog radija posvećena novom križovačkom biskupu Vladiki Milanu Stipiću od rođenja do ređenja. Njegovo je biskupsko posvećenje sutra u subotu 17. listopada. Hvala vam na pozornosti.